Zbog toga da ne dođe do Tako da na tome vam samo mogu reći hvala. Mi smo inače dobro razgovarali malo i o interventnoj neuroradiologiji koja je bliže mom području, pa smo doista utemeljeno razgovarali o tome da treba sagledati potrebu, jer ako nemate dovoljan veliki broj kazusa, onda de facto to i nije baš nekakva priča, međutim. Da zahvaljujem struci, kolegici, kolegi na njihovom stručnom doprinosu koji naravno administracija mora pratiti. Dakle, njihov zadatak je bio steći stručna znanja, a naš zadatak je bio omogućiti im najmoderniju opremu. Međutim, sve to skupa radimo da bi unaprijedili stupanj izlječenja različitih bolesti. Stoga je vrlo važno spomenuti, to se negdje izgubilo u svakodnevnici, da je Republika Hrvatska ustrojila mrežu interventne kardiologije. Poštovani kolega ravnatelju KBC-a Rijeka, kolega Ružić, poštovani predsjedniče upravnog vijeća, kolega Salamon, dragi pročelnici i predstavnici kliničkih zavoda i zavoda ovdje u Rijeci, predstavnici medija, evo ja sam danas počašćen jer vas mogu pozdraviti prilikom realizacije kapitalnih projekata ovdje u KBC-u Rijeka. Ti projekti su upravo usmjereni, kao što je Martina rekla, modernizaciji i jačanju javnog zdravstvenog sustava, jer je to naš cilj i zadatak, dakle u kontekstu sveobuhvatne reforme našeg zdravstvenog sustava. Ulaganje vrijednosti preko 2,7 milijuna eura, ono je u potpunosti iz državnog proračuna, dakle riječ je o proračunskim sredstvima, ne sredstvima fondova Europske unije. Čast i zadovoljstvo što dakle mogu predstaviti tri nova velika ulaganja. Jedno je spomenuta Angio sala sa CBCT-om za rutinsko provođenje trombektomije, kao što sam rekao, moždanih i drugih krvnih žila. Ukupna vrijednost te investicije je preko 1.352.000 eura. U KBC Rijeka, što nam je iznimno zadovoljstvo i velika sreća što zajedno to možemo napraviti, jer nam je cilj omogućiti što bolje uvjete za naše bolesnike koji na ovaj način dobivaju i bržu dijagnostiku i brži oporavak i u konačnici optimaliziramo ishode liječenja, o čemu sam već govorio, uključujući traume i druga patološka stanja, te su naslonjeni na zdravstvenu zaštitu koju pruža KBC Rijeka. Stoga kad govorimo o tom turističkom sektoru, moramo pružiti, osim opće sigurnosti u Republici Hrvatskoj, moramo pružiti i tu zdravstvenu sigurnost. Želite li se i kada ćete se s njima osobno naći? Pa dakle ovako, loše bi bilo da ministar mora osobno rješavati sve probleme u hrvatskom zdravstvenom sustavu. To nije ni moguće. Mi smo se našli, ja sam se osobno našao s njim u nekoliko navrata, međutim stručne službe su te koje razgovaraju i stručne službe su te koje spremaju temelje za odgovor na obitelji. Konkretno, pred oko dva tjedna, 29. rujna, je bio sastanak sa predstavnicima Komore inicijative mladih liječnika, gdje su moji državni tajnici i stručne službe dali naznaku o rješavanju ovog pitanja kada je riječ o ugovorima za specijalizacije i izmjenom zakona o zdravstvenoj zaštiti. To je put kojim se moramo kretati. Informiran sam naravno o tom sastanku, njegovim zaključcima, i Komora i inicijativa mladih liječnika je trebala dati po dva predstavnika koji se moraju aktivno uključiti u rad radne skupine za izmjenu zakona. Kad je riječ o predloženim izmjenama zakona, one su etablirane, potrebno je samo odlučiti da li će otići u hitnu ili redovnu saborsku proceduru sa određenim medijima koji prvo najavljuju novi štrajk i već u naslovu se krije keč, jer starog štrajka nije ni bilo. Ako neko ne zna razliku između štrajka i prosvjeda, to je, mislim, doista velika razlika, a kao drugo, o tome se radi i razgovara. Dakle, 29. rujna je bio zadnji u nizu sastanaka i da ova administracija stoji za ono što obeća, stoji za ono što iskomunicira. Međutim, stambenih pitanja, nadavanju nekakvih drugih privilegije koje lokalna zajednica može. Prema tome, u sinergiji svih nas zajedno možemo doći do određenih rezultata. Mladi ljudi u Republici Hrvatskoj, ako žele, može se jednakomjerno javiti na specijalizacije u svim dijelovima Lijepe naše. Oni to ne rade. To je naš zajednički problem. Kako to riješiti? Nije dovoljno reći, kao što neki danas govore, fali nas 2000.